Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. Sutradan Ivan vidje Isusa gdje dolazi k njemu te reče: Evo jaganjca Božijeg koji uzima grijeh svijeta. Ovo je onaj za koga vam rekoh: Poslije mene dolazi čovjek koji je preda mnom jer bijaše prije mene. Ja ga nisam poznavao, ali sam zato došao krstiti vodom da ga objavim Izraelu. Ivan je svjedočio još: Vidio sam duha gdje siđe s neba kao golub i ostade na njemu. Ja ga nisam poznavao, ali mi onaj koji me posla da krstim vodom reče: Na koga vidiš da silazi Duh Sveti i ostaje na njemu, to je onaj koji krsti Duhom Svetim. I ja to vidjeh i svjedočim da je on Sin Boži. Hvaljen si Marija, draga braćo i sestre, pod smokvom. Evo jaganjca Božjega koji odnosi grijeh svijeta, rekao je sveti Ivan Krstitelj kada je ugledao Isusa. Evo jaganjac Božji koji odnosi grijeh svijeta. Evo Isus Krist, taj Božji jaganjac, želi iz tvog i mog života, dragi brate i draga sestro, odnijeti grijeh. Odnijeti tvoj teret, želite rasteretiti onoga što te najviše u srcu, u duši opterećuje, a to je najviše grijeh i kojekakve nevolje, brige, prokletstva koja su uvijek u nekakvoj povezanosti s grijehom, bilo našim vlastitim, bilo grijesima ljudi oko nas koji onda i utječu na nas. Dakle, Isus Krist je netko ko iz tvog života želi odnijeti, maknuti teret, dragi brate, draga sestro, koji te pritišće. I ako imaš na duši neki teret, neki grijeh s kojim se boriš, neku slabost, ili ako te nešto drugo, neka nevolja, neka okolnost, neka briga sapinje, evo, Isus je taj s kojim to trebaš podijeliti. Isus je taj koji to s tobom želi nositi i koji ti želi pomoći i ublažiti taj teret i osloboditi te tog tereta, jer ga ne nosiš sam, nego s njim. A zatim, osim što je Isus jaganjac Božji koji odnosi grijehe svijeta, on je također i onaj koji nešto donosi. Dakle, ne samo da nam Bog nešto što nam ne treba, što nam je suvišno, što nam je teret odnosi, ne samo da nas Bog oslobađa grijeha i raznih drugih tereta, nego je Bog i netko ko nam nešto što nam je potrebno, što nam treba, donosi. Kaže Ivan također za Isusa: Na koga vidiš da duh silazi i ostaje na njemu, to mu je rekao Otac, dakle nebeski, to je onaj koji krsti Duhom Svetim. Dakle, Isus je netko tko krsti Duhom Svetim, netko tko donosi Duha Svetoga. Krstiti Duhom Svetim u grčkom jeziku, krstiti je riječ baptizein, što znači uranjati. Isus je netko tko te želi uroniti u Duha Svetoga, želi te uroniti u Boga, želi ti donijeti toliko toga što ti treba. A koji su to plodovi Duha Svetoga u koje nas Isus želi uroniti, krstiti nas njima? To su mir, radost, ljubav, dobrota, blagost, čistoća, strpljivost, uzdržljivost i tako dalje. Dakle, to je sve ono što nam Isus želi dati. I mi se, evo, neprestano nalazimo u toj jednoj dinamici da nas Krist oslobađa od grijeha i vraćamo se zbog naše slabosti, nažalost, uvijek iznova više ili manje u neki grijeh, ali uvijek iznova također Isus nas
ispunja Duhom Svetim. I u svetoj ispovjedi događa se to da te Krist oslobađa grijeha, ali ne samo to, nego te ispunjava Duhom Svetim. U svetoj ispovjedi svećenik polaže ruke zapravo nad osobom koja se ispovjeda i po tom polaganju ruku od rješenju opraštaju nam se grijesi, ali primamo Duha Svetoga koji nam daje snagu. I evo, ako želimo pobijediti neki grijeh, pobijediti neku slabost, onda trebamo se puniti Duhom Svetim kroz molitvu, uranjati u molitvu, uranjati u svete sakramente, u svetu misu, euharistijsko klanjenje, u Božju riječ, što više uranjati. A onda kaže jedna izreka lijepo, tko uranja u Boga, izranja kod čovjeka. Dakle, neko ko želi voditi jedan kvalitetan kršćanski duhovni život, onda ne može biti samo fokusiran na sebe, kakav sam ja, kakva je moja svetost ili moja grešnost i tako dalje. Previše se baviti sam, treba se baviti sobom, raditi na sebi, ali ne na jedan nezdrav način, nego biti otvorena srca i očiju i uma za naše bližnje. Tko uranja u Boga, izranja kod čovjeka. To znači da baš zato što se baviš molitvom, baš zato što se baviš vjerom, da tako kažem, trebao bi imati više osjećaja za čovjeka do tebe i više se onda baviti potrebama drugih. Pozabavi se nekim svojim bližnjim, pozabavi se problemom nekog prijatelja, prijateljice, brata, sestre, nekoga koga znaš da je u potrebi. Nemoj se samo fokusirati na to što se boriš s nekim grijehom. Pusti to. Nemoj samo na to misliti. Izroni kod čovjeka. I evo tako nas onda i u susretu s čovjekom, kada radimo Božja djela, ono što Bog nas, od nas traži, on nas neprestano onda puni svojim Duhom Svetim, puni nas ljubavlju i malo po malo čovjek pobjeđuje vlastite slabosti. Evo, neka naš fokus bude na Isusu Kristu, neka naša usmjerenost bude na njega, na njegovu ljubav, na njegovu dobrotu. Nikad ne padajmo u klonulost, ne daj Bože, očaj zbog vlastitih slabosti i grijeha, nego uvijek gledajmo u njega koji nas ljubi, gledajmo koga nam on šalje, kome možemo pomoći, tako ćemo rasti, napredovati, tako će nas Krist sve više oslobađati od tereta slabosti i grijeha i sve nas više puniti svojim Svetim Duhom, uranjati u Boga i u sve one divne plodove Duha Svetoga. Evo, i sebi i vama, dragi gledatelji, to želim, da na tom putu vjere rastemo i napredujemo. Amin.